U današnjoj emisiji, moji dragi gledatelji, ću vam govoriti kako se zaustavlja starenje prirodnim putem. Što znači zaustavljanje starenja? Znači da ćete si produžiti svoj životni vijek, vidljivo ćete izgledati puno mlađi ako budete slušali moje današnje savjete. U današnjoj emisiji ćete saznati koji su najvažniji vitamini, koji su najvažniji minerali. Saznaćete koji su daleko najbolji dodaci prehrane na svijetu koji zaustavljaju starenje. Čak ću vam reći koje biljke su najbolje po pitanju zaustavljanja starenja i vidljivih znakova bora. Ukoliko budete pažljivi i pratili me do kraja emisije, čak ću vam reći koji su glavni uzroci vidljivog starenja i koji su glavne teorije starenja, pa u današnjoj emisiji ćete saznati toliko informacija kao nikada u životu. Vjerujte, bit ćete oduševljeni. Koji vitamini su ključni za usporavanje starenja? Prvo, vitamini B skupine. Uzimajte vitamin B kompleks, 50 do 100 mg svakog vitamina. B 3 puta dnevno, plus ekstra vitamin B5, 50 mg 3 puta dnevno. Vitamini B skupine jačaju funkciju mozga, pomažu pretvorbi hrane u energiju. Ključni su za funkciju živčanog sustava i sprječavanje vidljivih znakova starenja. Drugo je vitamin C. Uzimati 2000 do 6000 mg dnevno, podijeljenih u više doza. Ovo je snažni antioksidans i ključni je faktor zdrave kože i zaustavljanja starenja. Treći je vitamin E. Počnite sa dozom od 50 do 80 internacionalnih jedinica dnevno i pomalo povećavajte doze do 150 internacionalnih jedinica dnevno. Ako uzimate lijekove za razređivanje krvi, morate se pripaziti. Ovo je snažni antioksidans koji se bori protiv staničnog starenja i upotrebljavajte nešto što se naziva D-alfa-tokoferol. Dakle, vitamini B skupine, vitamin C, vitamin E, oni su vam ključni. I kao što vam budem sada govorio i za minerale, vi njih slobodno smijete konzumirati uz hranu koju vi jedete, međutim da jedete hranu krcatu mineralima i vitaminima i specijalno što ste stariji imate velikih problema, uzimajte visoko kvalitetne dodatke prehrane koji sadrže ove vitamine i pomoće vam u vidljivom smanjivanju rizika od onih starenja, vidljivih znakova bora i sl. Ono što ću vam reći, koji minerali su ključni za usporavanje starenja. Prvo je kalij. Uzimajte 99 mg dnevno, igra ključnu ulogu u staničnoj energiji i protoku tekućina u tijelu. Drugo je selen, 200 do 300 mikrograma dnevno. Jača imunitet, štiti od raka, potiče bolji rad hormona i sprječava vidljive znakove starenja. Treće je cink, uzimati 30 do 50 mg dnevno. Potreban je za jačanje imuniteta, funkciju crvenih krvnih stanica i smanjivanje rizika od oštećenja kože. Važno je napomenuti da minerali kalij, selen i cink ne djeluju izolirano, već imaju sinergijski učinak kada se uzimaju zajedno. Ovi minerali surađuju kako bi održali ravnotežu elektrolita, smanjili oksidativni stres, poboljšali imunološki sustav i potaknuli regeneraciju stanica. Kombinacija ovih minerala u uravnoteženoj prehrani može pružiti cjelovitu podršku za prevenciju starenja i poticanje pomlađivanja. Mineral kalij, selen i cink igraju ključnu ulogu u prevenciji starenja i mlađeg izgleda. Kalij održava ravnotežu elektrolita i smanjuje rizik od hipertenzije. Selen djeluje kao snažni antioksidans i poboljšava imunološku funkciju, a cink potiče regeneraciju starenja i održava zdravu kožu. Naravno da ovi minerali i vitamini rade stotine drugih stvari koje sam puno puta pričao na mome kanalu. Međutim, da ovo lakše shvatite, sami kalij, sami naravno cink i selen su ključni po svim znanstvenim studijima da vas održavaju mlađim, da imate manje bora i da si produžite životni vijek na potpuno prirodni i siguran način. Dakle, ovo su minerali, ovo su vitamini. Moja sljedeća preporuka će biti jako ekstenzivna i govorit ću vam o najboljim dodacima prehrane koje vi danas možete kupiti u dućanima zdrave hrane zapravo diljem svijeta u preporučenim dnevnim dozama koji se smatraju najboljim dodacima prehrane na svijetu za smanjivanje rizika od starenja. Prvo će biti alfa-lipoična kiselina. Uzimajte po uputama na ambalaži, ovo je snažni antioksidans i potiče kontrolu šećera u krvi i bolju funkciju jetre. Drugo je koenzim Q10, uzimati 100 mg dnevno. Koenzim Q10 je moćni prirodni antioksidans, prisutan u ljudskom organizmu koji ima ulogu podupiranja enzima u različitim biokemijskim procesima. Neophodan je svakoj stanici ljudskog tijela za stvaranje energije.
a u najvećim koncentracijama prisutan u bubrezima, jetri, srcu i gušterači. Opadanjem razina koenzima Q10 u organizmu slabi imunitet, a posljedica je ubrzano starenje organizma. Maksimalnu koncentraciju koenzima Q10 imamo sa 22 ili 23 godine, međutim nakon 35. godine njegove razine u organizmu počinju opadati. Zbog oslabljenja funkcije jetre, većina ljudi nakon 40. godine pogađa 30% manjak koenzima Q10 koji se sa godinama rapidno poveća. Koenzim Q10 je jedan od onih izvanredno bitnih nutrijenata koje mi u našem tijelu imamo, samo što starimo imamo ga sve manje i manje. On ima stotine dokazanih zdravstvenih blagodati, a jedan od njih je poticanje starenja ako ga nemate ili ćete izgledati puno mlađe. Zato ću vam preporučiti uzimajte koenzim Q10. I moji dragi gledatelji, svi koji me danas pratite, vjerojatno možda ni ne znate. Ja vam zadnjih 20 godina, evo danas radim sa pacijentima iz preko 200 zemalja svijeta. I ja vam danas savjetujem i konzultiram pacijente, rekao sam, iz cijeloga svijeta sa specijalnim programima prirodnih liječenja. I vi ukoliko želite da vas ja konzultiram i savjetujem, nazovite moj Mario Lab centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. To možete napraviti Viberom ili Whatsappom ili e-mailom. Kontaktirajte moju ordinaciju i ja ću vam pomoći prirodno liječiti bilo koju bolest zapravo koju vi imate. Vi ste možda jedna od osoba koji želite sa mojim programima izgledati vidljivo mlađe, to vidite kako možemo napraviti. U ordinaciju ne morate dolaziti jer mi radimo konsultacije i savjetovanje i program vam šaljemo direktno na vašu e-mail adresu. Radim sam i na hrvatskom, na engleskom jeziku, zovite ordinaciju da vam ja osobno pomognem izliječiti bilo koju vašu bolest ili prevenirati na najbolji prirodan način. Treći dodatak prehrani se naziva DMG ili dimetilglicin. Uzimati po uputama na ambalaži. Dimetilglicin je aminokiselina sa prilično uzbudljivom poviješću. Njegova upotreba u zdravlju i održavanju seže u 60. godine prošlog stoljeća, gdje su istraživači u Sovjetskom savezu pronašli supstancu koju su nazvali kalcijev pangamat. Utvrđeno da je ova tvar vrlo korisna za ljudsko tijelo, a vrijeme i istraživanja doveli su do zaključka da je to aktivna tvar nazvana vitamin B15, zapravo dimetilglicin. Pokazalo se da je to hranjiva tvar koja ima nevjerojatno vrijednu funkciju za energiju, zdravu neurološku funkciju, sportske performanse, zdravlje jetre i još mnogo toga. Pangamska kiselina aktivno sudjeluje u metabolizmu masti i proteina. Ovaj vitamin je ključan u sintezu tvari koji utječu na performanse ljudskih organa. Djeluje kao redukcijski agent, nagon aktivnog opterećenja tijela i produžuje životni vijek stanice, što je jako bitno za reći. Dakle, postoji nekakva dodatak prehrani, neka se zvao vitamin B15, što veliki broj vas nikad u životu nije čuo i danas ga kupite super jednostavno u blagčanima zdrave hrane. Jedan od onih moćnih prirodnih načina smanjivanja vidljivih znakova starenja, produživanja života. Vjerujte, reći, ovo je fenomenalno. Dalje ću vam preporučiti nešto što se naziva IP6 ili inositolheksafosfat. Uzimati po uputama na ambalaži. Inositolheksafosfat ili IP6 poznat je kao fitinska kiselina ili fitat, oblik soli. Prirodni je spoj, izvor je fosfata u mnogim biljkama i obiluje hranom kao što su žitarice i mahunarke. IP6 ili inositolheksafosfat je tvar slična vitaminu. Nalazi se kod ljudi, životinja i mnogih biljaka, osobito žitarica, orašastih plodova i mahunarki. Također se može izraditi u laboratoriju. IP6 može pomoći u liječenju i prevenciji raka, usporavanjem proizvodnje stanica raka. Također se može vezati na određene minerale, smanjujući rizik od raka debeloga crijeva. IP6 je također antioksidans. IP6 je ugljikohidrat koji se prirodno nalazi u mnogim biljakama i stanicama i obavlja važne glasničke uloge i utječe na brojne stanične procese, nevjerojatan prirodni način produživanja životnog vijeka, smanjivanje rizika vidljivih znakova starenja. Opet kažem, kupite kao formu dodataka prehrani bilo gdje u svijetu, ako ga želite isprobati. Ovo je jedan dokazani prirodnih načina sprječavanja vidljivih znakova starenja. Idemo dalje, moji dragi gledatelji. Sljedeći vam je glutation. Uzimati 500 mg dnevno na prazan stomak. Otkriven je 1888. godine, a glutation je molekula tripeptida prirodno prisutna u biljkama, životinjskim stanicama i gljivicama. Uz SAD to je najmoćniji antioksidans našega tijela. Osim toga, neophodan je za određene metaboličke i biokemijske reakcije.
na primjer za sintezu i popravak DNA, sintezu proteina i prostaglandina, transport aminokiselina i aktivaciju enzima. Dakle, glutation je još jedan izvanredan način prirodnog smanjivanja vidljivih znakova starenja. Rekao sam, sve možete kupiti u dućanima zdrave hrane putem interneta, samo mora biti visoko kvalitetni dodaci prehrane. Znate šta vam još značajno pomaže u smanjivanju rizika od nastanka vidljivih znakova starenja? Biti će jedna specijalna vrsta dodatka prehrane koji se naziva Pycnogenol. O njemu sam puno puta pričao na mome kanalu, ali jedan od onih razloga zašto ga možete koristiti će biti upravo smanjivanje vidljivih znakova starenja, smanjivanje rizika od bora i puno toga. Dakle, Pycnogenol vam je fenomenalan. Još jedan dodatak prehrani koji danas uzimate radi drugih perspektiva, a ne znate da je izvanredan za vidljivo smanjivanje samih znakova starenja, biti će melatonin. U suštini melatonin je onaj hormon koji vi uzimate radi spavanja, međutim živimo u vremenima kada ljudi enormno imaju nesanicu, što imate višu nesanicu i gledat ćete puno starije. Specijalno kada pređete 40-50 godina života. Međutim, onaj snažni antioksidans djeluje protiv starenja. U normali se uzima 1 do 6 mg dnevno, najčešće ga se uzima 2 sata prije spavanja. Kao i uvijek, potražite visoko kvalitetne dodatke prehrani i uvijek da vam ne govorim. Ako već ne trebate moje usluge da vam ja objasnim kako se dodaci prehrani uzimaju, u najmanju ruku morate vi sami sebi pronaći određenu medicinskog stručnjaka koji će to znati. Ovo su vam sve moje preporuke koje možete kupiti javno, međutim puno puta te situacije ne smijete raditi, specijalno ako ste teški kronični bolesnici, pijete veliko količine lijekova, za Boga miloga obratite se vašim liječnicima pa vam neka nešto vam objasni. Moja danja preporuka će biti resveratrol. Uzimati po uputama na ambalaži. Resveratrol spada među najjače antioksidanse koji pomažu zaštititi naše tijelo od djelovanja slobodnih radikala. Većinom se dobiva iz crvenog grožđa, a posjeduje iznimno blagotvorno djelovanje na zdravlje srca i krvnih žila, te općenito cijeloga organizma. Resveratrol po sastavu je polifenol, čak se i naziva eliksirom mladosti, zbog dobrobiti koje pruža starijim osobama. Iako je najpoznatiji izvor grožđe te određene sorte crvenog vina, resveratrol se također nalazi u bobičastom voću, maline, borovnice ili kupine i kikirikiju, no u znatno manjim količinama. Biljke koje proizvode resveratrol i druge vrste antioksidansa zapravo to čine kao zaštitni mehanizam i odgovor na opasnosti koji ih okružuje. Da se vjeruje da resveratrol je jedan od najmoćnijih polifenola i najjači zaštitnik od simptoma povezanih sa starenjem i oštećenjem slobodnih radikala. Veliki broj vas me pita, ajde da vam kažem, moji dragi gledatelji, možda ovo nisam puno puta objašnjavao na mome kanalu. Ja vam sigurno 10 godina preventivno svaki dan nekoliko dodataka prehrani prirodnih uzimam. Dakle, sigurno 10 godina. Jedan dodatak prehrani koji ja obožavam uzimati mi je upravo Pycnogenol. Resveratrol, Pycnogenol uzimamo tu i tamo, resveratrol puno više, jer je nevratan način podržavanja, dakle, mladolikog izgleda. Jedan je od onih razloga zašto ćete biti mlađi ili ćete izgledati mlađi i puno ostaloga. Dakle, ja osobno preventivno uzimam, zato bi vam svima preporučio sve ove stvari. Dakle, nećete uzimati sve, ali izaberete možda neki, uzimajte preventivno. Ovo su načini prirodnog liječenja praktično bez jednog nuspojave i uvijek je najbolje prirodne lijekove i zdrav način života uzima preventivno, pa da ne dobijete niti jednu bolest. Kada dođe već bolest, onda je puno veći problem, ali onda se borimo opet sa svojim mehanizmima. Ono što vam još želim reći, koje biljke usporavaju starenje? Najbolje biljke za usporavanje starenja su astragalus, ginseng, čičak, maslačak, češnjak i ginkgo biloba. Zeleni čaj, noni kava, valerijana, korijen sladića, gospina trava, sabal, palma, divlji jam, to su sve mnoge moćne biljke. Mislim, njih biljaka ima naravno puno, nećete pogriješiti ako ih uzimate kao dodaci prehrani, čajevi, napici i sl. Moji dragi gledatelji, ovo što vam sada pričam, to mi je dio moje 4. knjige koju trenutačno pišem, koja će biti sljedeće godine izdana i nazivat će se Enciklopedija prirodnih lijekova. Napravit ću jednu ogromnu knjigu o svim prirodnim načinima kako ja liječim moje pacijente, kako izučavam svih ovih godina, biti će u jednoj knjizi, to će biti izvanredno. Međutim, ono što vam želim reći, dakle, starenje kao takvog je normalan proces, međutim, ljudi koji izgledaju značajnije starije, postoje određeni razlozi zašto je to tako. I sada u ovom drugom dijelu emisije vam želim govoriti koji su teorije starenja i zašto ljudi stare, pa ako želite, ostanite sa mnom da saznate još više informacija ovoga tipa. Zašto starimo? Postoji nekoliko znanstvenih teorija, a ovo su neke. Teorija genetike.
Genetika igra ključnu ulogu u određivanju starenja i očekivanog trajanja života. Naše tijelo sadrži posebni genetski kod kojeg smo naslijedili od roditelja i daljnjih rođaka. U tom genetskom kodu upisano je kako ćemo mi stariti tijekom našeg života. Na mnoge načine oštećujemo naš genetski kod, a posljedica svega je prerano starenje. U velikim brojevima će biti super jednostavno jasno. U određenom genetskom kodu ćete živjeti možda starije, zapravo živjet ćete dulje ili kraće, međutim vi možete taj genetski kod uništiti sa, reći vam kasnije kojim situacijama. Dakle, to je prva teorija. Dakle, teorija genetike će vam produžiti ili smanjiti život. Druga teorija je neuroendokrina teorija. Smanjenje proizvodnje hormona tijekom starenja igra ključnu ulogu u mnogim staračkim bolestima. U našem mozgu postoji žlijezda koja se naziva hipofiza, koja zajedno sa dijelom mozga koji se naziva hipotalamus regulira funkciju hormona u tijelu, a posebno onih koji utiču na metabolizam, sintezu proteina, imunološku funkciju, biokemijske reakcije našega tijela. Kod ove teorije hipotalamus i hipofiza sa starenjem počinju gubiti funkciju i zato prerano starimo. Što smo stariji, funkcija hormona je slabija, što imamo manju funkciju hormona, normalno da starimo. Dakle, mi možemo djelovati na puno bolju funkciju ovih hormona, ali moramo mi živjeti zdravo i nositi prirodne lijekove, što najčešće ne radimo, i onda mi kad izgledate rapidno starije nego možda neki vaš osoba koja vi poznajete, a sličnih je godina, znači da je jedan možda od ovih razloga. Dakle, teorija samih hormona. Moja treća teorija koju vam želim preporučiti će biti teorija oštećenja slobodnim radikalima. Oksidativni stres uzrokovan slobodnim radikalima može pridonijeti starenju i razvoju bolesti, uključujući kardiovaskularne bolesti, neurodegenerativne bolesti i karcinom. Oksidativni stres kojemu izlažemo naše tijelo tijekom života uzrokuje prerano starenje. Loša prehrana, cigarete, alkohol, stres, lijekovi, toksini. Još puno toga uzrokuju da naše stanice počinju proizvoditi nus produkte koje nazivamo slobodni radikali. Ti slobodni radikali su molekule koje su sposobne samostalno živjeti. Zbog toga imaju čudan broj elektrona. Oni se trebaju pojavljivati u parovima, oni su nestabilni i reagiraju jako brzo sa ostalim molekulama našega tijela jer pokušavaju biti stabilni. Posljedica ovog procesa je oštećenje stanica. Da prevedeno značite, to sam rekao milion puta u zadnjih 5 godina, postoji nešto što se naziva slobodni radikali. To su molekule u našemu tijelu, što vi njih više imate, to ste bolesni, to ste stariji. Vi te molekule, te slobodne radikale, dakle, stvarate u vašem tijelu rapidno lošom prehranom, pušenjem, alkoholom, enormnim gutanjem silne količine lijekova. To što vam vaši doktori nikad u životu neće reći jer ne zna da se ovo događa. Lijekovi, specijalno uzimanje enormne količine lijekova, proizvodi velike količine tih čudnovatih slobodnih radikala. I oni jednostavno su u našem tijelu kolaju, što je više imate, više ste bolesni, više ste stariji. I to je sigurno zašto izgledate puno stariji nego neka druga osoba. Ako pušite, više slobodnih radikala. Ako pijete alkohol, često više slobodnih radikala. Ako pijete lijekove, ako uzimate smeće od hrane svaki dan, normalno da se ti slobodni radikali proizvode u vašem tijelu i uništavaju vašu mladost. Dalje se naziva cross-linking teorija ili glikacija. Tijekom normalne funkcije metabolizma šećeri kao što su glukoza i fruktoza i reaktivne molekule koji se nazivaju aldehidi i ketoni mogu se pričvrstiti na slobodne aminokiseline na proteinima. Ovaj proces se naziva glikacija. Sada se događa da se šećeri povezani sa proteinima, ovi šećeri mogu reagirati cross-link s drugim proteinima i tako nastaje novi spoj. Ovaj proces oštećuje proteine i oštećenje proteina uzrokuje prerano stanjete. Slušajte me, moji dragi gledatelji, možda vam neće biti jasno cross-linking teorija, ali će vam biti sigurno jasno zašto, moji dragi gledatelji, rapidno starite. To će biti i značajno loš imunitet. To je valjda svakome jasno. Ako imate loš imunitet, sigurno ćete vidljivo stariti, puno više nego neka druga osoba. Teorija imuniteta, naš imunološki sustav sve više slabi kako starimo. Naprimjer, prsna žlijezda koja je odgovorna za proizvodnju imunoloških stanica smanjuje proizvodnju i funkciju za 80% nakon 40. i 50. godine života. Što smo stariji, naše tijelo manje proizvodi antitijela, makrofaga, prirodnih stanica ubojica koji se bore protiv infekcija, upala, a posljedica svega je prerano starenje. Što starimo, ja sam sad recimo uskoro za pola godine 48 godina i na sve moguće načine gledam kako da održavam normalnu funkciju svoga imuniteta. Jer što smo stariji, mi kada i pokušamo živjeti zdravo,
naš imunitet sigurno ide slabiji. Zato nam treba pomoći prirodnih lijekova i saznanja kako to ide. Dakle, što je vama loši imunitet, sigurno ćete vidljive stariti i to će se sigurno pokazati kasnije. I teorija telomera. Sve stanice u tijelu su redovito podijeljene tijekom jednog životnog vijeka. Svaka stanica se može određeni broj puta podijeliti. Prosječna stanica podijeli se oko 50 puta prije nego prestane i odumire. Ovaj mehanizam je pod utjecajem telomera. Oni izgledaju kao strukture nalik kapi koji se nalaze na vrhovima naših kromosoma. Svaki put kada stanica se podijeli, telomere se smanjuju, to možda isto tako nećete baš pretjerano shvatiti, a znate da imaju puno tih teorija. Ono što ćete sigurno shvatiti, loš način života, loša prehrana, loši lijekovi, pušenje, alkohol, cigarete, prekomjerna tjelesna težina, nenormalno gledanje televizija, uništavanje svog zdravlja sa svim što danas radimo, uzrokuje prerano starenje. Nekada je bila jako smiješna informacija, pogledao sam jednog jako poznatog glumca koji je prije 40 godina snimio sa svojom tadašnjom kolegicom nekakav film. I usporedili su sliku njega prije 40 godina sa tom glumicom i danas njih dvoje kako izgleda, to je nevjerojatno. On je izgleda kao da je ostario možda 5 do 10 godina, a ona izgleda kao da je od njega starija 40 godina. A zapravo su isti godina. Što znači, taj glumac dotični živio super zdravo se ponašao, druga osoba nije i onda smo tu gdje jesmo. Prevedeno znači da išta u životu napravite kako trebate učiti. Učiti možete iz mojih knjiga, učenje o zdravom načinu života, prirodnim lijekovima i liječenju bolesti na prirodan način možete dobiti od mene osobno u mojim savjetima. U najvećem broju slučajeva to nećete napraviti. A onda tražite pomoć gdje znate, ovo su moji dobronamjerni savjeti. Ukoliko ste naravno dobili nekakvu korist od ovog današnjeg video zapisa, možda bi bilo dobro da podijelite sa nekim drugom, to bi bilo dobro, eto, da dajete nekakvu podršku mom kanalu, jer ovih 5 godina i 5000 video zapisa su vama svima potpunosti besplatno. Ono što mene osobno, nažalost, jako mi je teško u zadnje vrijeme, zadnju godinu dana se rapidno brišu video zapisi sa mog kanala. Ovaj video zapis koji sam ja danas sa vama napravio bit će prisutan možda 24 sata. Nakon toga ga praktično više niko nikada neće vidjeti, što je velika šteta. Prije par godina to nije bilo, danas je to tako kako je. I jedina šansa da meni date opciju da ja i dalje ovo radim kao što radim do sad i da mi pomognete jednostavno da podijelite video zapise. Nema drugog načina. Što naravno isto tako nećete to napraviti, pa idemo dalje moji dragi gledatelji do sutrašnje emisije, do sutrašnjeg novog video zapisa. Što da vam kažem, imate još puno informacija na mom video kanalu upravo o starenju, neke od njih imate ovdje, puno puta sam pričao o tome, moji dragi gledatelji. Hvala lijepo što me pratite me i dalje do druge emisije.